Pozivamo i vas iz medija da sada na miru, nakon proglašenog, evo i službenog kraja epidemije, razmislite i o njenim stvarnim političkim profiterima. Tko je po potrebi proglašavao pobjedu nad virusom još u proljeće 2020. Tko je tajming izbora prilagođavao tako da smanji izlaznost i iskoristi strah ljudi? Tko je besramno koristio stožer za kojeg su sluđeni i ustrašeni građani tada vjerovali da im je svima spasio živote, tako što je članove stožera stavio kao glavne izborne adute, uz slogan Sigurna Hrvatska? Kao početak šireg procesa upućujemo danas i zastupničko pitanje oko toga koliko je još doza cjepiva naručeno, kada prestaje ugovor, koliko košta skladištenje, a koliko uništavanje cjepiva. Prvi smo javno upozorili na višak cjepiva koji se nabavljao znajući da će biti medicinski otpad. O materijalnim profiterima ćemo više znati kada se konačno istraže sve nabave. O zdravstvenim posljedicama da i ne govorimo. Od neliječenih, nepregledanih, neoperiranih do narušenog mentalnog zdravlja građana, posebno djece, te posljedica cijepljenja za one za koje nije bilo znanstvenog utemeljenja da im je veći rizik od virusa nego od eksperimentalnog cijepljiva. Sve što su stožer i druge institucije radile tijekom 3 godine ostavilo je teške gospodarske, društvene, obrazovne i što je najgore zdravstvene posljedice na hrvatske građane. Okolnosti i odgovornost oko tog postupanja moraju se utvrditi na najvišem mjestu, a to je Hrvatski sabor. Inicirat ćemo stoga osnivanje istražnog povjerenstva o radu stožera i drugih nadležnih institucija za vrijeme trajanja pandemije COVID-19 u Hrvatskoj. Oni koji nemaju šta kriti, čije su ruke i savjest čisti, ne bi trebali imati ništa protiv osnivanja tog istražnog povjerenstva.